U Zagrebačkom kazalištu mladih premijerno izvedena predstava Generacija 91-95 prema motivima romana Borisa Dežulovića. Redatelj predstave Borut Šeparović i dramaturg Goran Ferčec pred grupu od 12 mladića u dobi od 14 do 20 godina stavljaju nimalo laku zadaću. Mislim da je to jedna generacija koja ima puno za reći. Ja se nadam da ovo što oni mogu reći da će u budućnosti možda i odigrati nekakvu ulogu u našim životima. Proces je zahtjevan, ali mislim da čovjek onoliko koliko im da, oni duplo više vraćaju. Okosnica romana je apsurdna situacija koja nastaje susretom dviju skupina prerušenih vojnika, pripadnika HVO-a i armije BiH u ljeto 1993. negdje u Bosni. Priča je fikcija, ali je povijesna činjenica u koju je smještena realna, a tragedija zabune neizbježna. Ovi mladići o ratu tek znaju iz udžbenika i priča roditelja. Time je njihov angažman u predstavi i još veći. I u samom početku neke sitnice koje smo radili mi uopće nisu bile jasne, ali sve se nekako poslagalo na kraju i sad mi je baš jako drago da sam surađivao u ovom projektu. 12 mladića nevjerojatnom su interpretativnom snagom odigrali ovu predstavu. Njihova je budućnost i budućnost predstave tako osigurana razumijevanjem